Otvoreno međunarodno prvenstvo u orijentacijskom trčanju došlo je pred svoju završnicu. Natjecatelji su ispunili sungerski lug pokraj Mrkoplja te su održali dvije zanimljive utrke. Danas je sve ok, spremni smo već od 7 sati jutro, evo ovdje primamo goste. Prvi start je bio u 11 sati i evo ga, za sada sve prolazi bez ikakvih problema, natjecatelji su zadovoljni. Dakle, imali smo prošli dan je bio na Krku, a sada se opet vraćamo u Gorski kotar na krške terene, tako da zaista jedan orijentacijski izazov novi. Što se tiče poretka u 21E kategoriji, Emma Klingenberg iz Danske uvjerljivo drži prvo mjesto, dok je u muškoj konkurenciji Norvežanin Olav Lundanes još uvijek na prvom mjestu. Dobro sam trčala. Jučer sam napravila ogromnu pogrešku, pa sam danas krenula sigurno i danas je bilo dobro. Bila sam jako sretna kad sam završila utrku. Jučer sam pala i zaprljala se, ali to je samo dio ovog sporta. Nikad ne znaš što ćeš vidjeti i kroz što ćeš proći, to se dogodi svakome. Danas je bio lijep teren, vrlo tehnički zahtjevan. U istoj trci možeš imati više raznih konfiguracija terena, poput jučerašnje utrke. To je vrlo izazovno i lijepo. Bilo je fizički vrlo teško. Krenuli smo sa više ravnog područja gdje možeš brže trčati, a onda je došao više brežuljkast teren gdje je bilo više hodanja. Mislim da je bila dobra utrka, izbalansirana između manjih i teških dijelova i lakših dijelova na kojima trebaš jače trčati. Bilo mi je teško na samom kraju jer se pojavilo sunce koje je tuklo direktno u oči. Bolno. To the last loop, because of course you had to run on this road and the sun just hit you and it was just extremely painful. I've been a lot at the what's it called, the Puka River. Bila sam jučer na rijeci Kupi, kupala sam se i ronila, a danas idem vidjeti jezero u Lokvama, vrlo mi je lijepo. Ovo je predivno mjesto za posjetiti, bilo kao turist ili kao trkač. Održana je i proslava jednog rođendana. Danas mi je rođendan. Ovi tereni su totalno drukčiji, puno brdovitiji od onih od kuda ja dolazim. Teško je, ali lijepo. Orijentacijski sport se pokazao i kao odličan pokretač poduzetništva na području Gorskog kotara, te su se brojni prodavači i proizvođači autohtonih proizvoda predstavili na prigodnom sajmu. Imamo znači, slike u pirografiji, imamo satove u pirografiji, imamo magnetiće, privjeske, sve što ljudima treba ovako da imamo za uspomenu, za dugo sjećanje na naš kraj. Obavezno pratimo turističke manifestacije, sportske manifestacije. Naših proizvoda nema nigdje u trgovinama, veleprodajama, jer sve isključivo prodamo doma. I na takvim manifestacijama gdje ljudi kupuju naš proizvod, cijene naš proizvod i nose ga sa sobom kući. Imamo nakit koji je izvanredan, poseban i zanimljiv, što su pokazali mnogi gosti koji su nazočili ovom orijentacijskom trčanju. Usput koristim priliku da istaknem koliko je to lijepo, pozitivno i široko druženje, koliko je to mogućnost da čovjek izmeni, osim da proda svoj prodaj, neka određena civilizacijska i ljudska iskustva i mi uvijek rado dolazimo. U svakom slučaju podrška svima koji rade na ovom projektu. Da gosti ne bi bili gladni, a ni žedni, pobrinuo se Moreno Majetić, poznati ugostitelj iz Vrbovskog. Ne smije biti čovjek gladan. Ne smije biti gladan, mora se dobro najesti da može trčati. Ipak može medvjed negdje susteći ili da se ne izgube kad je u šumi, moraju dobru podlogu imati. Danas imamo kotlovinu, imamo znači kotlete, ćevape, kobasice, hamburgere, palačinke. Staze za orijentacijsko trčanje od 2008. godine priprema Matjaž Štanfel, koji je i ove godine napravio iznimno dobar posao.
Ja sam zadužen za tehnički dio natjecanja, odnosno za planiranje staza i općenito sve vezano uz karte, a karte su izrađene od strane stranih crtača karata, konkretno iz Slovačke i Slovenije. Sam proces slaganja staza, odnosno planiranja staza, traje 1,5 godine i u tom periodu se određuju startne pozicije, ciljne pozicije i same pozicije kontrolnih točaka koje će natjecatelji obilaziti. U nedjelju, 28. srpnja 2013. godine, kreće završnica prvenstva u Golubinjaku. Organizatori kažu da je staza izuzetno teška i moglo bi biti iznenađenja. Istog dana biti će i dodjela medalja te prigodni zabavni program za natjecatelje.